Mesto sile. Mangup, naziv mesta, je osobito mesto i na Krimu i u mom životu. Drevni razrušeni grad na vrhu strmog brda. Nekada sam vrlo davno došao ovamo kao mladić i bio sam potpuno očaran njegovom istorijom i posebnim uzvišenim duhom. Bivao sam ovdje nedeljama, tražeći odgovore na najvažnija pitanja bivstvovanja, odatle sam odlazio u optinu. Kakvih se samo bajki nisam naslušao o Mangupu. Umno poremećeni kontakteri su ovdje primali signale s Alfa Kentaura, bioenergetičari su tražili antenama u obliku rama, napravljenim od bakinih igala za pletenje, tajanstvene portale. Indijanci su gutali neverovatne količine svih mogućih ludosti, doživljavajući svoje intoksikacione psihoze kao magijska basjanja. Mladi i nesuviše mladi planinari išli su pa skoro potpuno goli, stapajući se s prirodom i vraćajući se ne zna se gde i kada izgubljenoj suštini. Bradati jeretici, akademici su istraživali ukrštanje nepoznatih polja sila. I svako imao spremnu svoju jedino tačnu istoriju Mangupa. Svako je hteo da vidi u Mangupu samo ono što je hteo da vidi, ono što je njemu bilo povoljno i ništa više. I jedini zajednički motiv u toj nezamislivoj kakofoniji bilo je mišljenje da je Mangup mesto sile. U redu, sile, ali kakve, čije? Uvek su me privlačili pećinski hramovi usečeni u steni s njihovim oskrnavljenim oltarima, zagonetnim grobnicama i nišama za mošti. Na Mangupu ih je bilo mnogo, na raznim mestima, i od samog početka sam shvatio da su tu počivali ostaci svetih i neobičnih ljudi. I šta, je li sve to nestalo? Zar je život tih ljudi podvig i pouka njihove svetosti? Zar je sve to palo u potpuni zaborav? Jer očigledno je da tu nisu živjeli neki trogloditi, već ljudi vrlo visoke duhovne kulture. I očigledno je da nisu živjeli jedno stoleće. Zar ništa nije ostalo osim tih nemih grobnica? A ako nije ostalo, zašto? Šta se ovdje tako strašno desilo da istorija celog grada, pokolenja, istorija svetosti, najzad istorija koja se najviše čuva u svakom narodu, da je sve to propalo? Odbijao sam da se pomirim s tim. U tome je bio neki podsmeh, kolaps koji ne može, koji nema prava da bude posljednja i konačna istina. Tako sam počeo da čitam sve što sam mogao da nađem o istoriji grada i ta me istorija, njena tragična lepota, potresla. Ispostavilo se da je u kasnom srednjem veku Mangup bio prestonica pravoslavne kneževine Teodoro. I kada su u 15. veku Turci zauzeli Krim, jedina prepreka na njihovom putu bio je taj grad. Stanovnici su mogli da se predaju na milost i nemilost pobedniku, kao što je to učinila 5. dana neosvojiva Kafa. Ali to se nije dogodilo. Gotovo pola godine je trajala iscrpljujuća opsada, 5 puta su Turci pokušali da ga osvoje na juriš, izgubili su oko 7000 vojnika i kada je Mangup pao, veći deo njegovih stanovnika je u pomamnom besu bio poklan. Otuda i preki tradicije, odsustvo pisanih izvora, nepoznate okolnosti istinske istorije. Eto, to je sve. Ali mene je potresla sama misao da su ovdje živjeli ljudi koji su dali život za veru. Zapanjilo me ispoljavanje ne samo vojničke hrabrosti, nego one više duhovne sile, spremnosti da čovjek nadiđe sebe da bi napravio korak u večnost prema Bogu. Ne, ja nisam idealista. Bilo je naravno i onih koji su htjeli da se nagode i čak je verovatno bilo mnogo takvih, ali bilo je i onih koji su pretrpeli do kraja. U naše vreme se govori o zapadnoj renesansi kao o kolevci savremene evropske kulture, kulture čoveka u njegovom samovlasnom i slobodnom razvoju. Raznolikost plodova te slobode, raznolikost koja nažalost sve češće plaši svojom ružnoćom, svima nam je poznata. ali malo ko zna o postojanju takozvane istočne vizantijske renesanse, čije se ideje ne samo nisu potrošile, nego su, čini se, jedva stigle da se ispolje da bi se na neko vreme udaljile u senku nadolazeći burne istorije. Njena suština je u tome što je punoća razotkrivanja čovekove ličnosti moguće samo u skrivenom jedinstvu s Bogom. Učenje Isihazma, najdublje molitve srca, posredstvom koje čovjek postaje učesnik božanske prirode i tajnovidac taborske svetlosti, postalo je temelj vizantijske renesanse. Nema sumnju da je od 14. veka učenje Isihazma prodiralo ne samo na jugoistočni Krim, nego je vršilo značajan uticaj na duhovni i politički razvoj kneževine Teodoro. Ideja oboženja, makar ostajala za većinu nedostižni ideal, ipak je stvarala duhovnu snagu, objedinjavala je najrazličitije ljude u jedinstveni pravoslavni narod. O Mangupu se pripovede nekoliko legendi. Jedna od njih je predanje o zvonu koje je zajedno s drugim svetinjama bilo skriveno u podzemnom gradu pred tragičnu propast kneževine. To zvono ponekad zvoni, budeći ljudske duše iz duhovnog sna, ono kao da je postalo glas savesti svih onih koji su do kraja ostali verni istini, ljubavi i dužnosti. Oni kojima je nepodnošljivo da vide našu ravnodušnost i cinizam, bezdušnost i bezbožnost. To zvono obznanjuje bliske promene onome koga jednom čuje. Zanimljivo je da legenda o podzemnom gradu ima realne osnove. Naprimjer, nije jasno otkuda na Mangupu, strmom brdu visine oko 600 metara, takvi izvori puni vode, koji ne presušuju čak ni u sušnim godinama. Neki to navodi da govore o mogućnosti postojanja jezera unutar brda, ali opet nije jasno na koji način u njega dospeva voda u količini dovoljne za stalno punjenje dvaju snažnih i mnoštva manjih izvora. Dakle, legenda, ali jednom je za mene ona stekla osobito lično značenje. Bilo je to noć. Ležao sam ničice na podu u svojoj keliji kad odjednom osetih da se nešto događa u dubini brda. Bio je to čudan, vrlo čudan osjećaj. Kao da sam se iznenada našao kako ležim ne na steni, već na ustalasanoj vodenoj površini i u dubini ispod mene nešto je izbijalo, nešto još neshvatljivo, uzbudljivo. Ali ja sam jasno osjetio kako je malo zadrhtala zemlja i negdje u dubini se začula moćna i bučna tutnjava koja je brzo narastujući i šireći se počeo se približava prema površini. Gotovo sam fizički osjetio kako je zvuk prošao kroz mene i preneo se dalje, prema nebesima, kao da se vraća tajanstvenom izvoru. Toliko je to sve bilo neočekivano i čudno da sam izašao iz kelije i neko vreme sam samo stajao, osluškujući noćnu tišinu. Ali više ništa nije remetilo. Kako je bilo moje zaprepašćenje kada sam ujutru došavši kod poznatih indijanaca, pod navodnicima, čuo od jednog od njih pitanje: "Jesi li čuo noćas kako je zvonilo zvono, podzemno zvono?" Kasnije sam, analizirajući svoje opažanje, došao do zaključka da je podzemni zvuk po svoj prilici ličio na tutnjavu odronjavanja. Ako je istina da u slojima stene Mangupa postoje šupljine, ovakva verzija izgleda sasvim ubedljivo, ali jedna realnost uopšte ne ukida drugu, višu. Izvonjava mangupskog zvona koja budi iz duhovnog sna i klonulosti izgleda mi kao prelep simbol. Simbol preobražaja života. Mada i ne odmah, ipak sam shvatio da nisu otišli u nebiće oni monasi, umetnici, zanatlije, zemljoradnici, vojnici koji su u teškom, odlučujućem trenutku neznano, ali ne i uzaludno dali svoj život za pravoslavnu veru, za višu, nedokučivu realnost nebeskog carstva. Osetio sam njihovu molitvenu pomoć, čuo sam poziv ispunjen žrtvenom ljubavlju, onom silom koja privlači Bogu sve pometene i zalutale, tragaoce i očajne. Privlači da bi za svakog u skrivenoj tišini srca zazvučalo jednom zvono, pozivajući na pokajanje, otvarajući put, darujući nadu i veru. Čika Vova. Živao je s nama u susjedstvu na istom spratu on i njegova žena sa sinom iz prvog braka. Čika Vova svoju decu nije imao. Bio je mlađi od svoje žene nekih 8 godina. Kako sam shvatio, spojila ih i ljubav prema umetnosti. Tetka Ljuda, njegova žena, po svojoj prirodi je bila organizator zabava. Voljela je sve šaroliko i glasno, da muzika bude energična, a narod veseo, parfeme, lepu odeću, imala je sklonost prema lepim romanima. Dobrodušna, sentimentalna gradska duša. A Čika Vova je bio drugačiji, bio iz Sibira i duša kao da mu je bila nekako skrivena. Jednostavna duša koja se ne ističe, ali istovremeno i osjetljiva na lepotu i muziku takođe. Samo drugu, prostodušnu, narodnu. Kažu da je Čika Vova u mladosti dobro svirao harmoniku. Time je izgleda i osvojio tetka Ljudu, ali zatim su se preselili u grad i zatvorili se u 4 zida standardne hruščovke. Hruščovke, niske, vrlo dugačke, betonske, ružne zgrade iz doba Nikite Hruščova. Čika Vova se zaposlio u fabrici konzervi i počeo da pije. Najpre povremeno, a zatim sistematski, kako to obično biva. I tako se muzika završila. Umesto nje se oteglo dugotrajno šuštanje svakodnevice. Njih troje živelo u jednosobnom stanu. Pastorak je odrastao, mladost je prošla i koliko sam shvatio, Čika Vovi je postalo dosadno da živi na ovom svetu. Prosto nepodnošljivo. Sada je već pio vrlo mnogo u vidu teških opijanja koje su se smenjivala s periodima trezvenosti. Nesreća, jednom rečju, dosadna i strašna proza naše bezbožne realnosti. Među njegovim dobrim osobinama bila je i ova. Čika Vova je bio majstor za sve. Ponekad, ako otac nije bio kod kuće i bio nam je potreban neki alat, a nismo mogli da ga nađemo, mama je kucala na vrata Čika Vove i molila ga. Volođa, daj mi pljosnata klešta, testeru, bušilicu. I Čika Vova je s pritajenim oduševljenjem otvarao svoju brižljivo čuvanu malu ostavu, pretrpanu svakojakim alatima, ali pretrpanu tako nekako umetnički, zgodno da je brzo pronalazi ono što mu je bilo potrebno. I dolazi je kod nas da popravi kvar. Lično. Uvek sam primećivao da on to ne čini iz osjećanja neke dužnosti, čak ne ni pod pritiskom savesti, već upravo s radošću i zadovoljstvom. Kao da je to za njega bio neki odušak. Osim opijanja, Čika Vova je imao još jednu lošu naviku. Bio je užasan psovač. Moglo bi se reći čak da je bio majstor tog zanata. I bilo je jasno da je to bilo tako uobičajeno negde tamo u sibirskom selu, dakle bio rodom, gde psovke ne služe za vređanje, nego da pomoću njih ljudi međusobno razgovaraju. I on se ponekad zaboravljao. Pred mojom majkom bi izvalio psovku ili skarednu pošalicu. Ali moja majka nije mogla da podnese psovke i uvek ga je strogo zaustavljala. I ja sam vidio da Čika Vovi, tom bukaču i kavgadžiji, prija da ga neko vlašću i strogošću obuzdava da ne počini neki rđav postupak. Kao da se radovao što na svetu doista još postoji istina. U svakom slučaju bio je zanimljiv čovek. Ali glavna nevolja je bila u tome što je Čika Vova bio nevernik, nekršten i prema veri i religiji se odnosio s krajnjim omalovažavanjem, a pokatkad i zlobno. Onako, ne upuštajući se u podrobnosti, bez razmišljenja i naročite zlobe, već po našem davno utvrđenom sovjetskom običaju. Kako su ga naučili u selu bezbožni članovi porodice, a kasnije u kulturno-prosvetnoj školi, tako je on ponekad sebi dozvoljavao da se izražava na tu temu. Da izvali neki prostakluk, ali mama ga je i tu uvek prekidala i on se zaustavljao kao da je nešto osluškivao, kao da je nešto pažljivo posmatrao u sebi. i razmišljao. A ja sam dotle rastao i rastao i dostigao ono čarobno životno doba kada sve hoćeš da isprobaš, da saznaš, razumeš i učiniš. I to sve odmah i ne onako kako je kod svih ostalih. U to vreme nisam imao magnetofon, ali sam zato imao gramofon i počele su da se već pojavljuju prve zvanične, još nedavno zabranjene ploče Deep Purple, Led Zeppelin, Jet Rotal. I tako stavljam ja iglu na ploču, slušam i sav rastem od sreće. Ali sopstvenog oduševljenja mi je malo, obavezno je potrebno da svi budu oduševljeni. I ja puštam ton do daske da se cela zgrada trese zato što je nemoguće da se ne trese. Pa to je Cepelin. I zato sam se, kada je Čikavova počinjao da lupa pesnicom o zid, mnogo ljutio na njega i smatrao sam ga zaostalim čovekom, ali sam ipak utišavao muziku. A dotle su počinjala najmutnija vremena. Prelaz iz 80-ih u 90. godine. I već smo išli u prodavnicu sa smešnim kuponima, papirićima na kojima je pisalo poziv na kupovinu, šećera ili prekrupe kojih ipak nije bilo dovoljno za sve. I na sve to rasulo, prazne rafove i opštu smutnju u glavama nadovezala se i ta nesreća što je vodka ponovo, posle nedavne antialkoholne kampanje, ponovo postala zakonski dozvoljena, pa je tu vodku valjao kogod je hteo. Ljudi su se trovali i umirali kao muve, ali više nije imao ko da vodi brigu o tome. Nije bilo dovoljno za sve ni mrtvačkih sanduka, pa su sve češće sahranjivali u polietilenskim kesama. Tako je vreme bilo. A Čikavova je već počeo strašno da pije. Moja mama se molila za njega, znam. A tetka Ljuda, možda je ona i verovala u Boga, ali ne na crkven način i uopšte nije htjela da se menja. Živjela onako kako je navikla. Jednom se Čikavova pijem pope u vikendici na rezervoar za vodu. Vozač kamiončeta sa pitkom vodom je prišao i trebalo je otvoriti poklopac na rezervoaru i usmeriti crevo. Čikavova se dakle popeo, ali izgubio ravnotežu i pao s visine od 2 metra. I to tako nezgodno da je slomio kičmu. Dugo je ležao u bolnici, a zatim se kretao u kolicima. Pobledeo je, jako smršao i sneveselio se. Jednom kada je bio u sanatorijumu, tetka Ljuda je dotrčala kod nas u panici zato što je se privideo Čikavova obešen usred sobe, te je stalno plakala i govorila da se boji za njega. Mama joj je stalno nagovarala da pođe u crkvu, da se ispovedi, ali ona izgleda nije otišla. Čikavova se vratio iz bolnice i iz sanatorijuma kući, čak se i manje opijao, postepeno se navikavao da se kreće na štakama, ali potpuno ozdravljenje mu više niko nije obećao, a i on se nekako smirio. U međuvremenu sam nastavio da slušam svoje ploče i jednom sam kupio novu, crkvenog kompozitora Dmitrija Bortnjanskog, kao da vidim kamerni hor pod upravom Valerija Poljanskog. Za mene je to bilo sasvim neobično. Bila je to sasvim druga muzika nego li ona na koju sam navikao. Slušao sam je i za mene se možda po prvi put otkrivao neki osobiti svet, drugačiji, prizivajući, ni sa čim uporediv i ni na šta nalik. Bio sam zanesen i slušao sam ploču iznova, istina, sada prigušivši ton, pamteći Čikavovino nezadovoljstvo i se osjećajući s njegovom bespomoćnošću. Jednom sam sratio do njega, više se ne sjećam zbog čega, i na jednom mi Čikavova kaže: "Čuješ, a šta je to kod tebe juče bilo, nešto kao crkveno pevanje?" Govorio je to malo smetano i lice kao da nije bilo Čikavovino, već lice dečaka, nekog dobrodušnog seoskog momčića, čistog i prostodušnog. Takvim Čikavovu još nisam video. "Pa to sam ja ploču kupio, Čikavova, Bortnjanski. A ti to", nastavi Čikavova kao uzgred, "sljedeći put kad budeš stavljao tu ploču, pusti je glasnije. Eto, lepo pevaju." Pošteno govoreći, za mene je taj razgovor postao otkrivenje. Takvu molbu i takav odnos prema duhovnoj muzici od Čikavove uopšte nisam očekivao. Ali slušajući od tada ploču Bortnjanskog, puštao sam jači ton i znao sam da se tamo iza zida Čikavova trudi da manje galami, a možda i potpuno ostavlja svoj posao i sluša. I ja sam bio radostan zbog toga što je on bio radostan. Naročito sam puštao i najčešće slušao jedno delo, onaj koji živi u pomoći. A dotle sam se oženio, rodila mi se ćerka, zatim druga. Postalo nam je tesno da živimo svi šestoro u dvosobnom stanu, pa smo ja i žena iznajmili stan. Čikavovku sam sada viđao vrlo retko, samo kad sam dolazio u goste kod roditelja. Godine su promicale, jurile su poslovima i vrevi. I eto jednom sam saznao da je Čikavova dospeo u bolnicu s cirozom jetre. Prestao je da pije, između ostalog još ranije, ali proces je bio već nepovratan, tako da se više ništa nije moglo učiniti. Sjećao sam ga se i samo sam žalio što će jedan dobar i uopšte dobrodušan čovjek otići iz života nekršten. I tačno, jednom kad sam došao kod majke, saznao sam da je Čikavova umro u bolnici. Bilo mi je tužno da to čujem i stalno sam mislio na njega, na njegov život. Sjećao se koncerta Bortnjanskog i zadivljenu, svetlu radost našeg Čikavove. Da, rekao sam mami, eto, bio je dobar čovek. Šteta što se ne možemo za njega pomoliti u crkvi, zapaliti sveću. Kako ne možemo, zašto? Trgla se mama. I tu sam saznao da je malo pre smrti u bolnici Čikavova odjednom potpuno neočekivano zamolio da pozovu sveštenika. Sam je tražio, zatim se ispovedio iz srca, primio sveto krštenje i pričestio se. I tako je u detinjoj čistoti otišao Bogu, kojeg je, kako sada razumem, u dubini srca uvek voleo i tražio, samo što nije odmah to uspeo da shvati.